ne mogu da vičem. Mi smo sada u Bačkovskom manastiru. Nalazimo se nekih 180 km od Sofije, a 30 od Plovdiva. Naši domaćini su nas ovdje doveli jer je ovo drugi po veličini manastir u Bugarskoj i ne samo po veličini, već i po starini. Od ovog manastira stariji je samo Rimski manastir, koji je osnovan nekih 100 i nešto godina pre Bačkovskog manastira. Izuzetan je kompleks, zaista, i ovdje se nalazi, kako smatraju, čudotvorna ikona i zbog toga brojni hodočasnici dolaze u ovaj manastir. Osnovan je 1083. godine i, ponavljam, drugi po starini i drugi po veličini. Međutim, što se najstarijeg manastira tiče, Rimskog manastira, manastirski kompleks je obnovljen u 19. veku, tako da nemaju iz starog doba, dok ovaj manastir ima delove koji su sačuvani. Posebno je vredna kosturnica, bukvalno iz 11. veka, koja je očuvana u ovom manastiru. Tako da je priča o starini malo komplikovana, zvanično Rimski manastir, ali pošto nije očuvan, manastir u kojem se sada nalazimo, Bačkovski manastir, je stariji u tom smislu. Ставка не намерена. Тя е намерена. Точно можеш. Да, ще го. Дай ми да постъпват по всички твои заповеди и да опазват Богото на Тебе. Защото ако човек стори ти нещастни човек с тях, запиши го в книгата на живота си. Защото на Тебе възпрява всяка небесна сила и Твое Слово на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Само набързо. Eto, toliko
toliko za sada. Završavamo ovdje, idemo dalje. Nadam se da vam se svidjelo ono što ste vidjeli.